Predanje Božjoj volji duša u čistilištu Ova molitva je nadahnuta s pisima Luize Pikareta, 12. svezak, 14. ožujak, 1919. Može se moliti devet dana kao devetnica. Vječni oče, zbog svoje i tvoje čežnje s Isusom i Marijom uranjam u tvoju božansku volju uzivam svu moć Tvoga Sina Isusa Krista, neizmjernost njegove ljubavi, sve zasluge njegovih patnji, svu njegovu muku, svaku njegovu ranu, njegovu trnovu krunu i svaku kap njegove krvi. Uzimam Isusovo presveto čovještvo, svaki njegov ljudski čin, sve njegove zasluge, njegovu svetost i njegovo božanstvo. Uzimam sva dijela Blažene Djevice Marije, svu njezinu svetost, njezine zasluge i njezine patnje. Svo ovo neizmjerno blago uzimam u svoje srce i izljevam ga na duše u čistilištu, posebno na dušu za koju molim. Neka sve te duše budu okrepljene u ovoj kupelji Božje beskrajne moći i tako njihove patnje budu skračene. Vječni oče, što prije ih uvedi u svoju prisutnost, da te hvale u nebeskoj domovini, a ja ti od sveg srca zahvaljujem. Amen.